Hvala lijepa poštovani potpredsjedniče, poštovane kolegice i kolege. Poanta našeg prijedloga izmjena ovog zakona bilo je u odnosu jači i slabiji stati na stranu slabijega, zaštititi slabijega, a slabiji je dužnik, a ne vjerovnik. Naime, u važećem zakonu propisano je da ako dužnik pored glavnice duguje i kamate i troškove, prvo se namiruju troškovi, zatim kamate i napokon glavnica. E, pa u takvim situacijama ti dužnici podmiruju samo troškove i kamate, a glavnicu zbog njezine visine naprosto ne mogu podmiriti. A zašto ne mogu podmiriti? Jer mu kamate konstantno teku, a on nikako da konačno dođe do te glavnice i da počne podmirivati glavnicu. Dakle, to se zove, tko nije do sad shvatio, začarani krug. Ili ako hoćete, radije dužničko ropstvo. I ostaje u zraku pitanje tko to želi da naši građani i naše građanke budu u vječnom dužničkom ropstvu. Pa da se vrte onako kao onaj hrčak što se vrti u onom kružiću i nikako, nikako, nikako da završi taj vrtlog, odnosno da iz tog vrtloga izađe. Da, iz vrtloga. Bila je brutalna moja kolegica Sabina Glasovac kad je rekla da se doslovno građane i građanke na ovakav način odbijanja pomoći dovodi do situacije da im ne dođe ništa drugo nego staviti štrik oko vrata. Ali ne stavljaju oni sami sebi štrik oko vrata. Stavljaju ih oni koji im pomoći ne žele. Naime, mi predlažemo da u potrošačkim odnosima jednom polovinom plaćenog se omogući namiriti iznos dospjele glavnice, dok će se od preostale jedne polovine namirivanje vršiti kao i do sada na način da se prvo namiruju troškovi, a zatim kamate i napokon glavnica. I tako će se svakom uplatom omogućiti da se smanjuje glavnica, dok zatezne kamate nastavljaju teći na neisplaćeni dio te iste glavnice i time se može postići upravo razmjernost, odnosno ravnoteža interesa i vjerovnika i dužnika. Dakle, da dug konačno jednom u cijelosti bude isplaćen. Vi ovako imate situaciju da dug nikad neće biti isplaćen. Drugi dio našeg prijedloga je skratiti rok zastare za tražbinu vjerovnika, odnosno trgovca, na 5 godina i to uz istodobno uvođenje apsolutne zastare ukoliko se radi o iznosima kod kojih glavnica ne prelazi iznos od 2 prosječne neto plaće u Hrvatskoj. Međutim, Andrej Plenković u svom mišljenju kaže ne, nas nije briga za dužnike. Mi to ne želimo. Pa šta ćemo s vjerovnicima? Čuli smo tu, netko je rekao, naravno s ove strane sabornice, da je to problem. To je problem za banke. Pa banke neće moći naplatiti onaj rizik što su podnijele kada su posuđivale novac građanima. A zašto su građani došli u situaciju da ne mogu otplatiti dugove? Pa ne zato što nisu htjeli, nego zbog toga što su možda se suočili sa teškom bolešću, sa možda nekom smrti u obitelji, sa možda gubitkom radnog mjesta, sa stečajem poslodavca, sa sudužništvom, sa pandemijom ili naprosto sa niskom plaćom i mirovinom s kojom žive svaki dan. 750 tisuća njih na rubu siromaštva. O da. Sad zamislite umirovljenika kojem krepa frižider, što je njemu činiti, jedino može posuditi novac u banci da bi kupio taj frižider i onda od 3000 kuna ovim dužničkim ropstvom njegov dug naraste na desetke tisuća kuna i on ne može to platiti. Ali vlada Andreja Plenkovića kaže, ali mi moramo zaštititi banke. Neko je njima to i posudio. Kakav dužnik, kakav umirovljenik, koga briga? E, tu nastaje problem jer su najpogođeniji upravo umirovljenici. 840 tisuća građana duguje male iznose. Male iznose koje gledamo svaki dan. I Andreja Plenkovića za to nije briga, jer on i male i velike iznose ima. On dugova vjerojatno i nema, jer ih ne mora imat.
okrećući glavu pred ovim problemom stvaramo socijalne slučajeve, stvaramo situaciju da tjeramo ljude na nezakonito djelovanje ili na odlazak iz Hrvatske, a onda kukamo jer se u vlastitoj narcisoidnosti nismo spremni pogledati u ogledalo i priznati da smo mogli pomoći, a nismo. Hvala vam. Kolega Habijan.